Naša je gošća, zamjenica gradonačelnika grada Zagreba, Danijela Dolenec. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan i vama, hvala na pozivu. Danas intenzivna rasprava o obnovi koje nema, kaže i ova gospođa s Banije, da se ona sjeća kako se ona ljuljala kad se tresao Zagreb, a vidi da se ništa nije pomaklo, da onda ni ne računa da bi se njoj moglo pomoći. Ministar Horvat u jednom trenutku uoči sjednice vlade poručuje da se zapravo Zagreb čeka i da zato neće biti danas izmjena mjera, onda se mjere ipak pojavljuju na dnevnom redu i bivaju usvojene. Kako ta perspektiva izgleda iz ureda gradonačelnika, odnosno do gradonačelnice? Pa evo, prvo, apsolutno moramo se složiti. Dakle, svi to ponavljamo jer je to činjenica da obnova ne ide dovoljno brzo. Ovo što ste sad spomenuli, danas je bila na vladi, dakle, izmjena programa mjera. Radilo se o izmjenama o kojima je govoreno u proteklim tjednima i koje smo i podržavali. Dakle, sad je nešto jednostavnije, odnosno preciznija dokumentacija. Nešto Vaš kolega Kurlajt još prije dva tjedna u našem programu bio uvjeren da će vlada to napraviti još onaj predzadnji četvrtak. Točno. Evo sad je to danas ipak se dogodilo. To je neki korak u smjeru toga da se stvari olakšaju i ubrzaju. Mi moramo reći, dakle, kao grad, već smo to više puta istaknuli, doista sve što je do nas, maksimalno smo konstruktivni, dakle, i u onim dijelovima za koje nam je potrebna direktna suradnja fonda i ministarstva. Znate da je zamjenik Korlajt je zapravo zadužen za to i doista je na raspolaganju da sve ide što hitnije može. I podržavamo svaku izmjenu, dakle, i zakona i ovog programa mjera koji će olakšati i ubrzati obnovu. Što se tiče onog što je u našoj ingerenciji, sada je bila, dakle, u kolovozu skupština na kojoj smo sad govorim nešto što se tiče, dakle, neposredne pomoći građanima. Grad je po različitim osnovama 30 milijuna kuna isplatio građanima, dakle, nepovratne pomoći, ali ovo što želim reći, dakle, na skupštini je bila tema koja je izuzetno važna i u kontekstu i vašeg priloga i činjenice da dolazi, dakle, jesen i zima. Jedan broj ljudi još uvijek je u hostelu Arena i u kontejnerima i donesen je zaključak skupštine i to su podržali svi zastupnici i zastupnice prema kojoj ćemo sad moći raspisati javni poziv i da oni, dakle, koji to žele, i to su prije svega obitelji za koje doista smještaj u hostelu nije adekvatan, mogu biti smješteni u gradske stanove. Tako da to je nešto što je, recimo, evo, u našoj ingerenciji oko čega smo požurili. Javni poziv ide vrlo skoro i nadamo se da će to biti jedna vrsta olakšanja što se tiče privatnih, dakle, smještaja. Ima li sredstava za tu mjeru i u kakvom su stanju ti stanovi? Jer povremeno se pojavljuju različiti stanovi koji se mogu, ministar Marić ih je svojedobno nudio na prodaju državne stanove, to su vrlo često bili devastirani prostori. Ne, naravno, potrudit ćemo se da radi se o, dakle, o fondu stanova koji su i inače predmetom javnih poziva vezano u socijalne kriterije za dodjele stanova. Ali su u funkcionalnom stanju. Da, oni su, mislim, oni će apsolutno, oni koji eventualno trebaju neku vrstu dorade da bi mogli biti, da se u njima može živjeti, oni će biti na taj način pripremljeni, s time da treba napomenuti da to nisu namješteni stanovi. Dakle, to je nešto što, dakle, to su stanovi koji su spremni za useljenje kad to bude. Ali nisu devastirani, ne očekuje se tih obitelji. Apsolutno vodit ćemo računa o tome da budu useljivi. Kako vama djeluje ova izjava državnog tajnika Uhlira da je to, evo, bio eksperiment koji uz dobru volju nije uspio? Pa, mislim, da, moram reći da nije najsretniji, svakako nije najsretniji izbor riječi, ništa oko ovoga, dakle, perioda koji, dakle, saniramo katastrofu, ne bi se trebalo tretirati kao eksperiment. Zapravo možda je u izjavi s jedne strane rekao da su bili uključeni razni dionici, što trebalo bi značiti da se vodilo računa o različitim segmentima, što sve skupa je upravo suprotno od nekog eksperimenta. Svakako ne bih rekla da je to bio, ono, dobar izbor riječi. Nama, novinarima koji pratimo ovu temu, vrlo često ostaje dojam da se možda i namjerno stvara zbrka prilikom komunikacije brojki. Recimo, nakon što je dogradonačelnica Gline upozorila da su građani donacijama izgradili 30 kuća, država još nijednu, onda su iz vlade poručivali da je obnovljeno 500 kuća, da bi se onda ispostavilo da je riječ o sanacijama zelenih kuća, odnosno kuća sa zelenom naljepnicom. I danas smo mogli čuti ministra Horvata koji iščitava brojke koje su uglavnom vezane uz javne zgrade, izbjegavajući činjenicu da građani koji su ostali bez svojih domova su uglavnom, u najvećoj mjeri, još uvijek paralizirani. Oni koji su nešto uspjeli napraviti su to svojim sredstvima.
Da, moram reći da jasno je, dakle, kad govorimo o obnovi nakon potresa, ona se jednim dijelom odnosi ljudi koji su direktno pogođeni i opet, kao što kažete, nisu svi na jednak način direktno pogođeni. Oni kojima su, dakle, stanovi i kuće narančastim i crvenim naljepnicama doista su negdje drugdje u privremenom smještaju u lošim uvjetima i, dakle, njihova situacija je hitna. A onda istovremeno obnova, konkretno ako govorimo o gradu Zagrebu, obnova zgrada javne namjene je jedan puno šira tema koja je zapravo zajednički interes cijelog grada, jer se onda ne odnosi samo na pojedince kojima su životni uvjeti sad takvi kakvi jesu, nego je zajednički interes cijelog grada da imamo obnovljene zgrade javne namjene, ne samo zbog njihove namjene, kulturne, zdravstvene, obrazovne i tako dalje, nego zbog sigurnosti u gradu, zbog toga da ne padaju cijene nekretnina u centru grada, zbog toga da imamo bolje turističke pokazatelje kad će to biti moguće i tako dalje. Tako da je važno je zapravo trebamo pokušati svi skupa biti precizni kad govorimo. Isto tako ne pokušati staviti ružičaste naočale na ovo jer zaista ništa oko ovoga nije ružičasto. U svim tim okolnostima Zagreb se dakle priprema za rebalans proračuna. Čuli smo od gradonačelnika da ste uštedili 400 milijuna kuna. On je proračun koji ste nazvali proglasio fiktivnim. Na to je prilično burno reagirao bivši prvi čovjek financija Milana Bandića, gospodin Kojić, koji je ustvrdio da je to neistina, ako se ne varam, da ne može proračun biti fiktivan. Pa mislim, papir svašta trpi, ali ja bi se složila, mislim da je fair reći da je fiktivno napisati proračun ili nacrtati, kako neki financijaši kažu, nacrtati proračun u kojem kažete da ćete za preko 1,100 milijuna kuna prodati imovine, zato što time kad to nacrtate s jedne strane, dakle prihodovne, omogućite rashode na drugoj strani, a da pritom zapravo nikad ozbiljno niste to planirali i da je već i u predizbornoj kampanji to bilo jasno i iz istupa tadašnje, dakle, kandidatkinje Pavičić-Vukičević da oni zapravo ne misle da je to dobra ideja, a tako su, dakle, planirali proračun za 2021. U tom smislu, on, mislim da vrijedi ga nazvati fiktivnim, kažem, on je omogućio onu vrstu predizbornog trošenja, pokriće za to kroz nešto što, dakle, prodaja imovina, kada smo mi preuzeli, dakle, početkom lipnja, nikakav korak u tom smjeru uopće nije bio napravljen. Znači, to čak i da smo htjeli razmatrati, vrlo teško bi bilo izvedivo, a nismo se slagali s time da treba. Eto, znači, to je jedna postavka koja je omogućila, dakle, veće rashode. Govorimo o proračunu koji je planiran na 9,5 milijardi. Kad govorimo o primjerima ovog predizbornog trošenja, možemo... Pa mislim, s jedne strane, dakle, kad smo inicijalno kod primopredaje, izgledalo je kao da je dinamika otprilike bila, recimo, fair, ali sad je puno jasnije da su zapravo fakture i opterećenja se sva desila u prvoj polovici godine, tako da to je stvorilo neka vrsta, ono, uski prostor za ono što mi možemo. I ja mislim da smo doista postigli, ja mislim da je fair reći da smo postigli dosta sa 400 milijuna kuna. Na 9,5 milijardi. Tako je. S time da opet, dakle, to onda nije manji, nije zapravo ukupni proračun manji, jer to vam je kao kad ono na probušenoj gumi začepite na jednom mjestu, ona pušta negdje drugdje. Dakle, na hrpi drugih stavki je došlo do prekoračenja i prije nego što smo mi uopće preuzeli. Tako da, ali 400 milijuna kuna je, ja mislim, suvisla brojka. To znači da jedan dio smo postigli tako što smo ovom centralizacijom javne nabave i usporavanjem zapravo nešto usporili dinamiku, ali i vrlo konkretno, recimo na Uredu za prostorno uređenje je ukupno po različitim stavkama 160 milijuna kuna ušteda. Onda, recimo, vezano uz plaće, službena putovanja, razne vrste naknade 38 milijuna, pa na mjesnoj samoupravi 34. Znači, na nekim mjestima su velike, zapravo velike uštede i onda na brojnim mjestima sitnije koje na kraju ispadnu oko 400 milijuna. Kad govorite, recimo, o ovim uštedama na Uredu gradonačelnika, odnosno gradske uprave, kakav je profil tih ušteda? Čega ste se odrekli, odnosno od čega ste odustali? Pa dakle, dio toga već je komunicirano. To su stvari kao što je, dakle, vozni park koji je smanjen na trećinu, to su plaće. Dakle, znate da smo išli već u srpanjskoj, odnosno u kolovoškoj skupštini na smanjenje plaća. To je, efekt je sad vidljiv i on je pola milijuna kuna mjesečno. Tako da to se kumulira. Smanjili smo naknade za vijećnička mjesta. Pojedinačno najveća ušteda gdje je ostvarena? Pa to mi se čini da je zaista na Uredu za prostorno, kad se uzmu sve
svi elementi tamo, 160 miliona, to je činjenica. Što se krije iza tih 160 miliona? Pa razni projekti, dakle, u graditeljstvu, prostoru i prometu. Ja sad ne mogu ovako, bez da pogledam proračunske stavke, možda ih navesti, ali opet isto vrijedi reći da na pozicijama istog tog ureda imate onda s druge strane, recimo, nešto što nije bilo u proračunu, a to su popravci željezničkih pruga koji pripadaju tom uredu, koji su 36 miliona. To je primjer gdje, dakle, uštedite na jednom mjestu, ali zapravo se to pokrije. Zapravo, to smo i čuli od gradonačelnika, tih 400 milijuna kuna ne znači manje opterećenje za građane. S tih 400 milijuna kuna vi ste pokrili rupe koje nisu bile predviđene proračunom. Projekte od kojih ste odustali, na primjer vezano za ovo prostorno uređenje, je li to onda zapravo nešto što će građani osjetiti kao uslugu koju neće dobiti, a trebaju je? Ne, apsolutno ne. Mislim, vodili smo računa, dakle, proces kako smo provodili te uštede, dakle, čim smo već u lipnju zatraženo od svih pročelnika da iskažu uštede, da ih iskažu po svim, dakle, na detaljnom proračunu, na svim stavkama gdje je to moguće. Negdje se to događa iz razloga što se s nekim aktivnostima kasni ili nisu nužni i tako dalje, ali apsolutno se, dakle, prioritiziralo se da sve što je važno i što ima direktan, kako bi rekla, efekt na građane ili organizacije, dakle, ako se tiče javnim pozivima za organizacije, da se to doista i provede. Ali moramo, apsolutno moramo, dakle, voditi računa o tome da je proračun 20. bio na razini 8,5 milijardi, a ovaj je planiran na 9,5 milijardi, da je to doista jako veliko povećanje u jednoj godini i da sada sa ovim rebalansom mi imamo kvalitetniju sliku. Dakle, ovo je po meni sad početno stanje s kojim, dakle, u kojem razumijemo i sve obveze i nastale troškove i dug i tako dalje, i da je to početna točka da možemo planirati, a to je sad pred nama, praktički odmah planiranje novog proračuna za 2022. Prije nego što uronimo 2022, rekli ste usporili smo javnu nabavu, znači li to da neće biti nabavljeno nešto što gradu ili građanima treba na vrijeme zato što se ne može platiti? Ne, apsolutno. Znači, ono što smo napravili je zapravo centralizirali smo proces javne nabave na način da postoji uhodana procedura kako se provjerava zapravo svaki ugovor. Znači, sve što je vezano uz Europsku uniju ide prioritetno, dakle, tako da ne ugrozimo nikakva partnerstva i obaveze koje grad ima u projektima koji su vezani za EU. A sve druge nabave zapravo idu, ali imaju puno rigorozniju proceduru nego prije u smislu provjere da li su sad nužne, da li je sve ok. Tako da ne trebaju građani ništa brinuti. Mislim da je sustav puno bolje nego prije. Jesu li vas iznenadile neke javne nabave po tome kako su dizajnirane? Ili vas možda nisu iznenadile zato što su možda već viđene u Hrvatskoj, govoreći o sivoj zoni? Pa mislim da ne bi sad izdvajala neke konkretne primjere, ali svakako da, kao što smo govorili i ranije, postoje situacije gdje ili se radilo možda o planiranim aktivnostima koje nisu nužne. Dakle, jedna od onih stvari koje su ovim uštedama na uredu za prostorno je nabava, kako se to zove, one rasvjete, dekorativne rasvjete za Most Mladosti. I to je, ne znam, 17,5 milijuna kuna i to smo jednostavno odustali smo od toga. 17,5 milijuna kuna dekorativne rasvjete za Most Mladosti u pandemijskoj godini. Da, pa evo, to nam se činilo da nije nužno. Ja vjerujem da će građani se s tim složiti. Dobro. Inače, često kad se propituje funkcioniranje grada Zagreba, se moglo čuti iz redova Bandićeve administracije da je početak čitavog problema onaj trenutak u kojem država lokalne samouprave oduzima, odnosno drastično smanjuje prihod sa osnove poreza na dohodak, ne daje im alternativni izvor prihoda, ne preuzima dio obaveza na sebe. Oni tvrde da je Zagreb, na stranu sada ono što je eventualno predmet sudskih sporova, da je Zagreb i sve ostale lokalne jedinice su nakon toga jednom vrtlogu u kojem moraju održavati pogon, recimo to tako, na puno više razini od svog prihoda. Je li to po vama tako i znači li to da i to vas čeka onda sljedeće godine? Pa ne bi s tim složila. Ja mislim da, ok, možemo naravno komentirati kako bi bilo bi jednostavnije da imate veće prihode, ali kako bi rekla, to vas nikako ne ekskulpira činjenice da znate koji su, da se može, prihodi grada su u tom smislu relativno stabilni, čak i u ovom periodu koji je obilježen različitim krizama. I ja mislim da ono što je naša obaveza i odgovornost je da u skladu sa tim prihodima planiramo. I najlakše uvijek reći bilo bi super povećati prihode i to da to napravi netko drugi umjesto vas. Rekli ste da ne treba na brzinu prodavati obiteljsko srebro, još čini mi se da je to bilo govoreno i prije kampanje, a vezano je na primjer u Sparomlin, u Zagrebčanku. Međutim,
Dakle, ja sam bio osnovac, sjećam se jer smo bili u Lisinskom u trenutku kad je planuo Paraulin. Od onda, znači to su 80. On od onda stoji onakav kakav je Zagrepčan, kad se tvornica mesa isto tako u Heinzelovoj ulici ugasila davno i od onda stoji u ovakvom stanju kakvom stoji. Što uopće onda sad napraviti sa tim resursima? Je li možda rješenje da ih se doista proda, ali u nekim fair okolnostima ili što? Što s Gredeljom u krajnjoj liniji starim, ovim velikim područjem ispod glavnog kolodvora? Da, pa naš je stav svakako da to su izuzetno vrijedna područja grada Zagreba i za njih treba imati kvalitetan plan. Znači, i nama je stalo, ili kako bi rekla, dio je našeg plana da se mogu dijelovi tih područja i prodavati, ali nam se čini da je izuzetno važno da se kreiraju zapravo ti urbanistički planovi uređenja iz kojih će biti puno jasnije, dakle, što je privatna, što je javna namjena, i da, dakle, u tom smislu kad i dođe do toga, kad odlučimo ili ako odlučimo za bilo koje od tih lokacija da one mogu ići na prodaju, da onda bude puno transparentnija situacija. Što je odgovornost grada, što je naše zajedničko, što je odgovornost investitora, i da i oni, ja mi se čini da iz perspektive investitora to fair, jer onda puno jasnije mogu i oni planirati. Tako da mi moramo kao grad, i to je jedan od prostora za nas za 22. s obzirom da ćemo morati kreirati proračun koji je racionalan i realan u odnosu na ovo kako smo naslijedili, ali prostor za poboljšanje već sljedeće godine sigurno je u kvalitetnijem upravljanju gradskom imovinom. Gradonačelnik Tomašević od ovih kostora iz ormara spominjao je dodatnih 80 milijuna za ZET, dodatnih 100 milijuna za sanaciju nakon potresa, 20 milijuna za domove za starije i nemoćne, 15 milijuna za roditelje i odgojitelje. Očekujete li takvih rupa još i 2022. koje nisu u nekim projekcijama bile predviđene? Ja mislim da smo većinu toga našli pažljivo i dakle, sa puno pažnje i vremena posvetili smo se tome da pokušamo imati cjelovitu sliku, baš zato da onda proračun koji planiramo za sljedeću godinu bude kvalitetnije. Možete li u ovom trenutku uopće govoriti o okviru? Dakle, bio je 8,5 milijardi za 20. za 21. na 9,5 milijardi porastao. Vi ste uštedili 400 milijuna koje ste potrošili na rupe i odnosno na kosture. Kako kažete, a što je neki okvir za 22? Pa ne, možda bi se suzdržala od brojčanog okvira, ali ovako u sadržajnom smislu on mora biti manji nego ove godine. Dakle, treba voditi računa i o tome da postoje zaduženja, dakle i nova zaduženja. Mi smo se zadužili, digli smo kredit za likvidnost, 400 milijuna kuna koje treba otplatiti sljedeće godine, i postoji također beskamatna pozajmica države koju smo naslijedili i koja je prebačena kao obveza na sljedeću godinu. Tako da postoje obveze, postoje i ovi dugovi od ranije, i sve se to skupa treba napraviti jedan kvalitetan okvir za sljedeću godinu. Tako da, evo, suzdržala bi se možda još od brojke, ali bi svakako rekla da će on morati biti racionalniji nego ovaj 21. Jeste li pogriješili do sada u kadrovskoj politici? Vaš dojem, s obzirom na kritike koje su stizale uglavnom vezane u Zagrebački holding, koliko je prihvatljivo da je uprava Zagrebačkog holdinga potpuno nevidljiva zapravo, a da gradonačelnik objašnjava protokole oko naplate parkinga, na primjer, i tako dalje? Zagrebački holding je jako veliki sustav. Dakle, mi kad smo u medijima često govorimo o gradskoj upravi koja ima 3200, u holdingu ima, dakle, još blizu 8000 zaposlenika. To je veliki, kompleksan sustav sa puno djelatnosti i zapravo je nešto što građani možda i najviše osjećaju zbog toga što su to tvrtke kao što je Čistoća, Plinara i tako dalje. Tako da, mislim, i dalje stojimo kod toga da je bilo izuzetno važno steći kontrolu nad holdingom odmah, dakle 10 dana praktički nakon stupanja na vlast. Mi smo tamo imenovali dva člana uprave, ali smo isto tako prema obećanju nakon toga propisali natječaj za upravu. Sada je ona petočlana, dakle Zagrebački holding ima petočlanu upravu i u tijeku, odnosno jučer 7. je završio natječaj za onih 17 voditelja podružnica i direktora tvrtki, što znači da u nekom skorom roku, kroz mjesec, dva, ovisno kako sad bude tekao postupak samog natječaja, u to se ne petljamo, da tako kažemo, gradonačelnik i mi, imat ćemo kompletiranu i, dakle, ne samo ovu prvu postavu, nego kompletno vodstvo holdinga. Tad će biti moguće i jednostavnije. Ono što želim reći, treba dati malo vremena njima da se upoznaju i svi skupa da profunkcioniramo. Hoće li oni nakon toga početi
podnositi pojedinačno račune javnosti za svoj rad, odnosno hoćemo li mi, na primjer, konkretno oko parkirališta moći pitati prvog čovjeka Zagreb parkinga, a onda se sa gradonačelnikom baviti nekim temama njemu primjerenijim. Ja ovo vidim kao krizno upravljanje. Dakle, protekle 3 mjeseca, to bi mislim da ukratko karakterizira što smo mi radili. Krizno upravljanje, zato što je sustav u puno, puno smislova, dakle, i zapušten i zapravo uopće dobiti kvalitetnu analizu, informaciju, tražilo je upravo to da centraliziramo procese. To je tranzicijski period nakon kojeg apsolutno želimo i možemo predati odgovornost svima onima koje biramo. I u trgovačkim društvima i pročelnike. Evo sad su u tijeku natječaj za 3 pročelnička mjesta. Dakle, ured gradonačelnika, upravljanje imovinom i gradski kontrolni ured. Sve izuzetno važni natječaj za pročelnike. Razgovarajući s nekim od ljudi iz sfere biznisa, nekoliko puta sam čuo formulaciju koju ću pokušati ovako skicirati. Tko će se normalan javiti na natječaj za mjesto koje onda ovisi o politici, a opterećeno je ko zna čime, kao što je to slučaj u sustavu Grada Zagreba. Jesu li se javljali normalni, odnosno jeste li zadovoljni odazivom na vaše natječaje? Pa evo, ja mogu reći direktno iz iskustva natječaja za upravu holdinga, jer sam tu sudjelovala od početka do kraja. 73 prijave, ja mislim da je dobar odaziv. Što se tiče strukture te prijave, one su bile kvalitetne, bile su vrlo raznorodne. Uspjeli smo potaknuti, dakle, ljude koji rade u privatnom sektoru da se barem inicijalno da iskažu taj tip volje i interesa. Trudili smo se jako, to želim također reći zbog svih budućih natječaja, zaštititi proces tako da ne cure ta imena, da ljudima ne ugrozimo poslove, jer mnogi zapravo sad rade na odgovornim upravljačkim pozicijama. Tako da i ono što mogu iskreno reći je da na dosta tih intervjua upravo je bio dakle, tematizirano to. Mi uvjete ne možemo ponuditi kakve ljudi imaju u privatnom sektoru, to je potpuno jasno, ali prilika da učinite nešto za grad u kojem živite, za ljude koji imaju 20 ili više godina iskustva je značajna. I ja mislim i zapravo to se vidjelo na ovom procesu i uvjerena sam da će se vidjeti na procesima za pročelnike, dakle na natječajima. I ljudi vjeruju da je ovo stvarno prilika da nešto naprave. Pa makar to bila epizoda, dakle ono, mandat od 4 godine, date sve od sebe, nećete imati možda tako sjajne uvjete kao u privatnom sektoru, ali znate da ste doprinijeli nečem što su važne promjene za ovaj grad. Jeste li na adekvatan način definirali prioritete? S jedne strane, grad se bavi školskim odborima, što se potencijalno može doista doživjeti kao mikromanagement. S druge strane, raspisan je natječaj za osobu koja će voditi HNK u sljedećem mandatu u trenutku u kojem Grad Zagreb i dalje predstavljaju de facto ljudi od povjerenja Milana Bandića, gospodin Ljuština. Doduše, taj natječaj za HNK je sada zbog proceduralnih razloga pao, ali na koji način birate prioritete na ovom konkretnom primjeru? Pa evo ovako, znači što se tiče školskih odbora, ja se ne bih složila s tom ocjenom. Mislim, mi smo morali, da bi grad funkcionirao, vi svaki dan donosite ono desetine odluka koje su operativne prirode, to je nužno, ali neke odluke koje će imati efekte tek sljedeće godine i kasnije, odmah smo se njih primili. Dakle, sve što se tiče obnove, hrpa tih koordinacijskih procesa ne mogu odmah se vidjeti, ali u njih jako puno uloženo. A školski odbori po meni, dakle školski odbori, to su zapravo upravna vijeća. Grad ima 340 ustanova, tih 160 su škole. Ja mislim da je to taj proces koji smo tu uspostavili odličan signal ili odličan primjer toga kako radimo. Znači, on će imati efekte, reći ću, oni će imati efekte sustavno, jer to su efektivno upravna vijeća škole koje će kad dođu na to vrijeme birati ravnatelje na potpuno drugačiji način. Dakle, gdje grad jedini interes koji ima je da to budu, da izaberu ravnatelje koji su najbolji za tu školu. Ne. Što se tiče HNK ili što se tiče kulturnih ustanova u sektoru socijalne zaštite, zdravstvenih, nizi, dakle 340 ih je. Znam da bi javnost voljela da se posvetimo svakom pitanju, a pogotovo zainteresirane strane da se posvetimo svakom pitanju, i mi se i posvećujemo, ali želim reći da za kvalitetne odluke neka treba malo više vremena i molim u tom smislu za malo strpljenja. Dakle, ali svaka takva odluka koja se, dakle, gdje grad prije svega ima odgovornost vezanu uz upravno vijeća, želimo to napraviti kvalitetno. Hoće li o novom intendantu HNK onda odlučivati vijeće u sastavu u kojem su gradski predstavnici delegirani još u vrijeme Milana Bandića, ili će u ponovljen natječaj se ići sa izmijenjenim sastavom?
Ja sad ne znam decidirano odgovoriti, ali svakako ćemo se baviti sa tim pitanjem. Još jedna stavka, samo kratko da je to prokomentiramo, građanski odgoj. Puno je bilo polemike oko toga koji ste program odlučili gurnuti ovu pilot fazu. Je li to bila pogreška? Pa znate što, evo, to bi ja navela kao jedan primjer gdje nismo htjeli odgađati da bi se dobivalo na vremenu. Činilo nam se da ako je prilika, a prilika jest da ove godine se pilotira. Znači ono što sad radimo je tražimo iskaz prema školama, iskaz interesa koje bi voljele krenuti s nečim ove godine. To je izvan nastavna aktivnost. I ono što možemo je, dakle, kako je to tek u drugom polugodištu, doista možemo u nekom manjem broju škola iskoristiti tu priliku da se izradi kurikulum, da se napravi nekakav plan izobrazbe nastavnika i slično. Dakle, što je to kurikulima već sada tim projektom koji ste vi odlučili nastaviti definirano? Koliko ja razumijem tu temu, ono što je verificirano od agencije nadležne je program. Dakle, to je popis tema. Kurikulum je nešto puno detaljnije. Dakle, on govori zašto se nešto poučava, na koji način se poučava. On je puno više nešto što je nastavni alat, na tome treba raditi. I ono što drugi stručnjaci koji se bolje u to razumiju isto kažu, najvažnije je zapravo edukacija nastavnika. Treba vidjeti kako, ko će to provoditi, kako treba izgledati ta edukacija. Zato je to pilot, ali mi se čini da smo time dobili puno, da to radimo ove godine na malom broju škola kroz pilot, tako da ne dođemo sljedeći jesen u situaciju da nešto počinjemo, nego da zapravo imamo kvalitetan i kurikulum i program izobrazbe nastavnika i možemo onda krenuti sa građanskim odgojem na kvalitetniji način. Jeste li stigli upratiti situaciju u Kutini, odnosno snimke koje su procurile javnosti, s kojih ostaje dojam kao da je gradonačelnik kupovao zapošljavanjem različitih ljudi na različita mjesta svoju većinu. Kako vam to djeluje? Pa jako sam površno, ali koliko sam uspjela vidjeti, svakako je to ono dijametralno suprotno od onoga što mi radimo u Zagrebu. Je li vas iznenadila ta priča iz Kutine gdje se objašnjava dužnosnici, odnosno direktorici komunalnog poduzeća, da ona mora okrenuti glavu na drugu stranu i napraviti što je politika kaže. U jednom trenutku joj se kaže da nek da dotičnoj osobi da preslaguje papire ili da čupa travu oko ruža. Gledajte, nažalost, od ova tri mjeseca u gradu Zagrebu jako puno takvih priča sam čula iz grada Zagreba. Ali sa ovom administracijom s time je definitivno gotovo. Hoćete li identificirati u Zagrebu takve slučajeve koje bi Branko Bačić nazvao nepotrebnim zapošljavanjem kao jednom podvrstom uhljebljivanja koje on jučer ponudio kao definiciju? Pa mislim, s time zapravo raskršćujemo na način da se danja zapošljavanja provode bez da je to bude to stranačko kadroviranje i da se svi natječaji provode da budu fair, a ne da se fejkaju. Jer ono što je rađeno unatrag, gledajte, to je bila praksa, ona je vrlo često ozakonjena, tako da to nije u tom smislu. Što sada s tim ljudima koji rade na nepotrebnim poslovima? Pa ovako, znači, ako pitate što se tiče... Postoji li druga opcija, ne morate im vrata možda pokazati? Da. Mislim, što se tiče gradske uprave, stvar je vrlo precizno definirana. Postoji zakon o službenicima i namještenicima. Mi imamo jasno propisano kakve vrste povreda vode u te lake i teške povrede mogu voditi, recimo, spolu. Više sam prema preraspodjelama ciljeva. Kako mislite? Na druga radna mjesta, na druge radne zadatke, koliko se tu može napraviti? Može, da. Tu imamo zapravo veliku slobodu što se tiče toga, ali kažem, s tim da tu je važno reći da iz perspektive nas kao izvršnog tima, dakle gradonačelnika i nas dvoje, pojedinačna kadrovska rješenja, evo kad ste pitali o prioritetima, nisu prioritet. Znam da su atraktivna, posebno ako je to neko ime koje je javnosti poznato, ali to je recimo nešto što je apsolutno u mandatu pročelnika. Dakle, kad dobiju ured, jedan od stvari koje moraju napraviti je kvalitetnu analizu svih zaposlenih, da li rade tamo gdje trebaju, da li su na radnom mjestu za koje su adekvatno obučeni i sve ostalo. Dakle, i preraspodjele, pa i eventualno povrede na radu. Isto očekujete i od ljudi u holdingu? Apsolutno. Gospođo Dolenec, puno hvala na gostovanju. Danijela Dolenec, zamjenica gradonačelnika grada Zagreba, bila je naša gošća. Ostanite s nama, pratimo situaciju sa obnovom u Njemačkoj koju uspoređujemo sa ovom u Hrvatskoj, a provjerit ćemo što se zbiva u Hrvatskom saboru.